Nikad ne uzimaj zdravlje zdravo za gotovo. Cijeni ga, čuvaj ga. A kad je riječ o spolnom zdravlju, često se o njemu premalo govori, premalo zna i previše pretpostavlja. Znanje i provjerene informacije važni su kako bismo bolje razumjeli svoje tijelo i svoje granice. Rak vrata maternice i ostale bolesti koje može uzrokovati HPV uvelike se mogu spriječiti, i to pravim informacijama, odgovornim ponašanjem na temelju znanja te cijepljenjem protiv HPV-a, glavnog uzročnika ove vrste raka. Vi niste samo pasivni promatrači, vi ste ključni igrači u zaštiti vlastitog zdravlja. Znanje koje imaš danas može spasiti tvoje zdravlje sutra. Otkrij istinu, odbaci mitove, jer tvoje zdravlje počinje s tobom. Rak vrata maternice. To je bolest koju dobivaju samo starije žene. Rak vrata maternice obično se pojavi kasnije u životu, ali virus koji ga uzrokuje, HPV, najčešće se prenosi već u tinejdžerskim godinama, posebno na početku spolnog života. Posljedice se mogu javiti mnogo godina poslije, ali ipak u malo ranijoj dobi nego druge vrste raka. Zato je važno znati kako se zaštititi na vrijeme. Znaš li da je HPV glavni uzročnik raka vrata maternice, koji je otkriven u više od 99% slučajeva te bolesti? HPV nije jedan virus, nego cijela skupina virusa. Ima ih više od 200. Većina tih virusa ne stvara probleme. Nestanu sami od sebe za godinu dvije. Ali neki mogu uzrokovati promjene na sluznici, poput spolnih bradavica, a oni visokorizični mogu uzrokovati promjene u tkivu koje, ako se ne otkriju na vrijeme, mogu dovesti do raka. Ako infekcija ne prođe sama, važno je da je prati liječnik i liječi ako je potrebno. Ma koje su šanse da baš ja pokupim taj virus? Infekcija HPV-om najčešća je virusna spolno prenosiva bolest. Većina spolno aktivnih ljudi zarazit će se barem jednom tijekom života. Može se je prenijeti i intimnim kontaktom, ne samo spolnim odnosom, a često ne uzrokuje simptome, pa mnogi niti ne znaju da je imaju. Ipak, infekcija HPV-om kod pojedinih osoba može biti opasna, stoga su cijepljenje i upotreba kondoma važni načini zaštite. Ako koristimo kondom, potpuno smo sigurni. Iako značajno smanjuju rizik od infekcije, kondomi ne štite 100%, jer HPV se može prenijeti iz dijelova tijela koje kondom ne prekriva. Zato je najbolja zaštita kombinacija, cijepljenje i kondom. Realno, najbolja je zaštita od HPV-a cijepljenje, ali važno je da se cijepimo prije. Uz odgovorno ponašanje i upotrebu kondoma, koji smanjuje rizik od HPV-a, ali i drugih spolno prenosivih infekcija, cjepivo je najbolja zaštita, jer sprečava zarazu virusom koji može uzrokovati nekoliko vrsta raka, poput raka vrata maternice, vulve, odnosno stidnice, vagine, penisa, anusa i grla, ali i genitalne bradavice. Važno je znati da cjepivo pruža najveću zaštitu ako se primjeni prije prvog spolnog kontakta, odnosno prije kontakta s virusom. Cjepivo nas štiti od 9 najopasnijih i najčešćih tipova HPV-a, uključujući one koji su u većini slučajeva uzročnik raka vrata maternice. Zaštita traje dugo, najmanje 15 godina, i nije potrebno docjepljivanje. Cjepivo protiv HPV-a ne sadrži virus, ne može uzrokovati infekciju ni bolest. U njemu se nalazi samo mali, neškodljivi dio vanjske ovojnice virusa koji je dovoljan da nauči imunološki sustav kako prepoznati virus kada uđe u tijelo i brzo ga uništi. Zato se infekcija niti ne stigne razviti, a tvoje tijelo ostaje zaštićeno. Hej, znaš da se i ti trebaš cijepiti protiv HPV-a? Time štitiš sebe i mene. HPV nije opasan samo za cure, i dečki se trebaju cijepiti. HPV niskog rizika kod muškaraca može uzrokovati spolne ili genitalne bradavice, a tipovi virusa visokog rizika, rak penisa, anusa i grla. Cjepivo štiti i smanjuje širenje virusa na druge. Jako me strah cijepljenja. Bojim se da može uzrokovati ozbiljne nuspojave. Cjepivo protiv HPV-a nije novo. Sigurno je i vrlo dobro istraženo. Od 2006. primilo ga je više od 300 milijuna ljudi diljem svijeta. Kao i kod svakog lijeka, nakon primjene cjepiva moguće su određene blage reakcije. Na mjestu uboda može se pojaviti crvenilo, oteklina ili lagana bol. Moguća je i blaga glavobolja, a sve traje kratko. Cjepivo nema ozbiljne ni dugotrajne posljedice. Da zaključimo. Odgovorno spolno ponašanje znači donositi sigurne i informirane odluke u vezi sa seksualnošću i spolnim odnosima. To uključuje cijepljenje,
korištenje kondoma za zaštitu od spolno prenosivih bolesti i neplanirane trudnoće, redovite preglede, kao i testiranja na spolno prenosive bolesti. Važno je razgovarati s partnerom o zdravlju i granicama, te se informirati o preventivnim mjerama poput cijepljenja protiv HPV-a, testiranja na spolne bolesti i liječničkih pregleda. Ne moraš znati sve, ali trebaš znati koga pitati. Tu su roditelji, profesori, zdravstveni djelatnici i stručnjaci iz udruga za mlade. Stoga, zaštiti se danas, misli na sutra. Budite korak ispred bolesti.